Nebesa pričaju o Božjoj slavi, nebo objavljuje djelo njegovo. Svaki novi dan otkriva više, svaka noć k većem znanju vodi. Nema tu govora ni riječi, ne čuje se njihov glas. No njihova poruka ide cijelom zemljom. Ta pouka doseže do kraja svijeta. Na nebu je Bog digao šator za sunce, koje ujutro izlazi kao sretni mladoženja, kao trkač koji želi istrčati svoju trku. Sunce s jedne strane izlazi i kruži sve do drugog kraja neba. Od njegove topline ništa se ne može sakriti. Savršen je Božji zakon. Čovjeku daje život. U Božja se pravila možemo pouzdati. Uz njih i neznalica postaje mudar. Božje upute su dobre, one raduju srce. Čiste su Božje zapovjedi, oči prosvjetljuju. Dobar je i strah od Boga, trajat će zauvijek. Božje presude su ispravne, svaka od njih je pravedna. Učenja su mu dragocjena kao čisto zlato, slađa od najboljeg meda što kaplje iz sača. Tvoj je sluga njima poučen, poslušan i bogato nagrađen. No ljudi ne mogu znati sve svoje greške, zato oprosti mi kad i ne znajući griješim. Spriječi me da namjerno ne postupim krivo, ne želim da nadamnom vladaju grijesi. Tako ću biti bez krivnje, nevin od svakog prijestupa. Neka su ti drage moje riječi i misli, Bože, moja stijeno, Spasitelju moj.